Jeste li ikad ronili na glavnom zagrebačkom trgu? Naša Andreja Bučo upravo roni. Kako, zašto i za koga, otkriće nam u javljanju uživo s trga Bana Jelačića. Andreja, čujemo li se? Da mi je iko rekao da ću zaroniti na zagrebačkom trgu i to da ću izroniti kamenčić u ovom bazenu, rekla bi mu, on je lud, Majo, evo kamenčić upravo za tebe. Ali kad sam sa bivšim specijalcem, instruktorom ronjenja Zorislavom Samardžijom, onda je sve moguće. Dobar dan. Dobar i dobrodošli u Hrvatsku uživo. Vi ste jedva dočekali da vam prepustim riječ. Kako? Evo, kažite nam o kakvoj je akciji riječ. Evo, ovo je akcija ronilačkog kluba invalida Domovinskog rata Nemo Adriatic, koja je u suradnji sa Crvenim križem Hrvatske pokrenula jednu humanitarnu akciju koja je za cilj prikupljanje sredstava za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Radi se o domu? Radi se o domu za djecu Zagreb. Treba istaći vrijednu pomoć naših sponzora bez kojih to ne bi bilo moguće. Ja moramo kazati zapravo da se radi o ronjenju koje je besplatno danas za djecu, dakle, sutra 11. za odrasle, međutim bilo bi lijepo kada bi se ipak dao nekakav. Tako je, današnji dan je bio predviđen za sponzore i djecu, sutrašnji dan je za sve ostale koji su zainteresirani. Sve je besplatno, dobro ste rekli, naravno svaki dobrovoljni prilog će ići za djecu bez odgovarajuće roditeljske skrbi. Inače, cilj ove akcije nije samo humanitarni, nego i popularizacija ronjenja. Šta vi naučite svim ovdje djecu, mlade, kako im osvijetite, osvijestite? Ovo je takozvani discovery. Ronjenje znači samo jedan bljesak da vidite kako to izgleda za ronet pod morsku površinu, vodenu površinu i što možete eventualno očekivati kad zaronite pod more. Evo, ovdje su i fotografije kolege Marijana, koje daju još jedan onako dodatnu jednu informaciju što možete očekivati kad zaronite u more. Zorislave, hvala vam. Lijepo ste i najavili izložbu. Ja ću se, hvala vama, prebacujem se, dolazim, neću roniti više. Dolazim do Marijana. Dobar dan i dobrodošli u Hrvatsku uživo. Pozdrav. O kakvo je zapravo izložbi riječ? Ja sam čula da je jutros od 4 sata jedna velika akcija bila spremana. Ovo su fotografije koje su čitavo ljeto bile izložene u Brodu, u blizini Krka, koji je potopljen. Tako je, tako je. Akcija je krenula u principu proljeće. Znači, moram priznati da je dugi niz godina organiziramo ovakvu izložbu, podvodnu izložbu, podvodnu fotografiju. Ove godine smo znači krenuli u proljeće u hotelima Baška, u bazenu su bile izložene fotografije. Nakon toga cijelo ljeto su bile izložene fotografije na 30 metara dubine na potopljenom brodu Peutaski. I samo jednom su i ronioci mogli vidjeti. Da. U principu tako je bilo zamišljeno, jel? Prvo u bazenu da mogu svi zaroniti, nakon toga da baš isključivo zaronioci. Moram priznati, odnosno moram reći da to je jedna od najposjećenijih lokacija u Hrvatskoj, jedna od najljepših olupina za ronjenje. Kako su nastale fotografije? Fotografije su nastale, uglavnom sam izložio radove od prošle godine, nešto komercijalnih radova, nešto radova isključivo vezano za ronilačku tematiku. Na lokalitetima? Lokalitet je uglavnom po cijeloj Hrvatskoj, tako da fotografije su znači radile. Zanimljivo je kako su fotografije printane, to je zapravo, to su eko boje na pleksiglasu. Na pleksi materijalu, uh-huh. Tako da bi fotografije mogle biti postojane i kao takve su izdržale gotovo cijelu godinu. Koliko bi one zapravo mogle izdržati? Pa mogla bi ona još dole izdržati, ali kao što kažem, akcija je bila organizirana tako da ih prebacimo u roku od 2 sata. Fotografije su znači prebačene u roku od samo 2 sata sa otoka Krka. Znači, ronioci su zaronili na 30 metara dubine, pokupili smo fotografije, brzim plovilom i brzim vozilima su dotutnjale do Zagreba i danas su praktički 8 sati su bile instalirane u bazenu. Zapravo one imaju tretman kao velika remek djela. Da, naravno. Marijane, hvala vam lijepa i želim vam još ovakvih fotografija. Planirate li možda što za sljedeću godinu gdje bite mogli izložiti? Da, imamo, ali to ćemo ostaviti kao tajnu. Hvala vam lijepa. Hvala i vama, Zorislava. Eto, dođite na trg danas djeca, sutra odrasli. Besplatno je, ali bilo bi lijepo kada biste dali koju kunu za nezbrinutu djecu, i odnosno djecu u Domu Zagreb. Toliko sa Zagrebačkog trga. Lijep pozdrav. Hvala lijepa, Andrej. Čuli ste, poštovani gledatelji, ko je u Zagrebu ili u blizini Zagreba još danas i sutra, može do našeg glavnog trga
na ronjenje. I svakako priključite se humanitarnoj akciji za pomoć djeci bez adekvatne roditeljske skrbi. A često se pitamo kako s osmijehom započeti dan. Neki to radi.